This is a strategy-driven budget and one driven by the seriousness of our strategic competition with the People's Republic of China. This budget will help us continue to implement our 2022 National Defense Strategy and the President's National Security Strategy. In order to protect the American people, readiness now and readiness in the future through modernization is our number one priority, and there is no other number one. Right now, the international system is under stress. For the first time in our nation's history, the United States is facing two major nuclear powers whose vital national security interests are in competition with the United States. Jedna vijest koja je namjerno zanemarena od strane zapadnih medija jeste da se Amerika priprema za rat sa Kinom i Rusijom, a zapadni mediji je potpuno ignoriraju. Očigledno je da oni ne žele da ovo saznanje uznemiri postojeći globalni poredak. Međutim, kada ljudi počnu gubiti vlast, postaju vrlo opasni, a Amerika sada brzo gubi vlast. Ovaj tjedan, ministar obrane Lloyd Austin najavio je svoj novi vojni proračun za 2023. godinu, uključujući povećanje potrošnje od 40%. Pentagon je nedavno objavio da je povećanje proračuna posljedica natjecanja sa Narodnom Republikom Kinom. Prema ministru, ovaj proračun pomoći će Americi da provede strategiju nacionalne obrane za 2023. godinu i predsjednikovu strategiju nacionalne sigurnosti. Spremnost i modernizacija su naši prioriteti broj 1 i trenutno nema drugog broja 1, rekao je ministar. Međunarodni sustav kojim vlada Amerika je pod stresom prvi put u povijesti. Sjedinjene države suočavaju se s dvije velike nuklearne sile čiji vitalni interesi i nacionalna sigurnost su u konkurenciji sa Sjedinjenim državama i Zapadom. Dodatnim novcem u budžetu financirat će se i pacifička inicijativa odvraćanja. Naime, Amerika provocira Kinu i Rusiju oko njihovih granica u ime odvraćanja. Sjedinjene države su ovaj tjedan najavile izgradnju 4 nove vojne baze na Filipinima, čime se ukupan broj američkih vojnih baza širom svijeta povećava na 754. Možda je teško zamisliti da Sjedinjene države imaju 754 vojne baze širom svijeta. Kineski ministar vanjskih poslova, Qin Xiang, upozorio je ranije ovog mjeseca da će, ako SAD ne promijeni trend vojnog gomilanja u Azijsko-Pacifičkoj regiji i drugim provokativnim postupcima usmjerenim na Kinu, to dovesti do sukoba. U isto vrijeme možda baš zbog toga kineski predsjednik Xi Jinping i ruski predsjednik Vladimir Putin planiraju da u potpunosti promijene međunarodnu strukturu moći i monetarni sustav, i eto zašto se Amerikanci spremaju za rat baš zbog dolara i gubljenje dominacije dolara u svijetu. I to što se najveća priča na svijetu dogodila u Moskvi. Tu vijest zapadni mediji su ignorirali da su Jinping i Vladimir Putin potpisali 14 različitih dokumenata koji je imao veze s trgovinom i valutom. To je možda trenutno najveća priča na svijetu, ali opet su američki mediji su bili opsjednuti nečim drugim što bi mogao biti važnije i bitnije od toga, na primjer da Trump postane prvi bivši predsjednik protiv kojeg je podignuta optužnica. Donald Trump je pod višestrukim kriminalnim istragama, jasno da se sprema optužnica, možda će biti uhićen. Mediji žele da vas se odvrate od američke bankarske krize i pada američkog dolara. Možete li zamisliti da se vjerojatno najvažnija priča na svijetu gotovo da nije privukla pažnju? Pa ako dodamo da se nešto ranije dogodio i ovaj slučaj. Saudijska Arabija, šijiti i iranski sunitski muslimani, zakleti neprijatelji. I oni mrze jedni druge, a ipak Kina je upravo posredovala u mirovnom sporazumu između njih. Da Kina, a ne Sjedinjene države i pomalo senilni Joe Biden. Pa šlag na tortu i ova vijest da Saudijska Arabija otvoreno govori o svojoj trgovini naftom u kineskoj valuti Yuan. Da, ne u euro ili dolar. I to je ta, moji prijatelji, najveća priča na svijetu. Dopustite mi da ponovim, zamijeniti petrodolar, američki dolar, koji se koristi kao čekić za sankcioniranje bilo koje zemlje koja Americi stane na put. Ako vas Amerika ne voli i želi vas sankcionirati, to mogu lako uraditi, jer ako želite naftu morat ćete platiti američkim dolarima. Da biste podmirili tu transakciju u američkim dolarima morate koristiti Amerike i EU banke. Ako ste pod sankcijama, to znači nema nafte.
Možete li sad zamisliti svijet? Na primjer, Velika Britanija više ne može prijetiti dolarima i ostalo im je samo golo oružje i nema ništa opasnije od osobe koja izgubi vlast. A mi smo sada svjedoci te istine u stvarnom vremenu, ali ima još loših vijesti za kolektivni zapad. Na primjer, Saudijska Arabija, Iran i Meksiko se spremaju pridružiti BRICS-u, Savez Brazila, Rusije, Indije, Kine, Južne Afrike. Čim je Meksiko dao ovu najavu, Amerika je počela govoriti o invaziji na Meksiko s vojnim snagama kako bi se zaustavili narkokarteli, koristeći vojnu silu ako je potrebno da zaštiti Ameriku od trovanja stvarima koje dolaze iz Meksika. Ali to je u biću toga, da je Americi stalo do toga, da se Meksiko ne pridruži BRICS-u, i o tome se ovdje radilo. A ovog je tjedna meksički predsjednik Obrador uzvratio. U osnovi nazvao Bidena i kongres hrpom idiota, i zbog izazivanja rata u Rusiji i zbog davanja izgovora za invaziju na Meksiko. Dakle, što sve ovo znači? Da ako sve velike zemlje proizvođači nafte u svijetu postanu dio istog saveza, to bi značilo da će pola cjelokupnog svjetskog stanovništva biti u istom timu. Koristeći kinesku i rusku naftnu infrastrukturu, koja je vezana za naftu i zlato, a ne više za američki dolar. Ovog smo tjedna vidjeli novu rekordnu količinu zlata koju je Kina kupila i uskladištila. Postoji stvarna zabrinutost da svijetu trenutno ponestaje zaliha zlata. I postaje nevjerojatno teško doći do zlata. Kina i Rusija kupuju onoliko koliko mogu pronaći, a proizvođači zlata trenutno se bore kako bi ga iznijeli iz zemlje. Zlato se približava rekordnim razinama, ovoga tjedna cijene su dotakle $2000 po gramu, a sve to znači da srljamo u treći svjetski rat. Na primjer, Amerika je pokrenula zračne napade na Iran, ali ne u Iranu, oni su napali Iran u Siriji, jer naravno Amerika koristi Siriju za rat prkosa. I to je odgovor na to što Iran ponovno napada američke vojnike u Siriji. Ali zašto su dovraga Amerikanci u Siriji? Kako zaštititi Ameriku na prvom mjestu, zaštititi Sjedinjene države i osigurati da ne traže sukob s Iranom, već spremno i snažno djeluju kako bi zaštitili slobodni svijet kao da je Sirija nulta točka, posljednja linija obrane demokracije. U borbi dobra i zla sve ovo miriše na poznatu 1938. godinu i to je bilo sve za ovaj video. Sviđa vam se ovaj video, i kliknite subscribe ili pretplatite se besplatno je i naravno dodajte komentar hvala.